U drugom dijelu današnje svečanosti čućemo i neke uvažene znanstvenike koji će govoriti o različitim aspektima djela Ruđera Boškovića. O životu i Božjem pozivu Ruđera Boškovića govorit će uvaženi profesor dr. Ivan Koprek. Poštovani gospodine predsjedniče Republike Hrvatske, poštovani gospodine predsjedniče Hrvatskoga sabora, preuzvišeni oci biskupi, uvažena gospodo veleposlanici, cijenjena gospoda akademici, ministri, profesori, gospođe i gospoda. Manje je poznato da je naš slavni Ruđe Bošković bio svećenik, redovnik, Isusovac. Zato mi je posebno drago da sam u ovoj svečanoj prigodi dobio mogućnost da kao pripadnik istoga reda o njemu kažem koju riječ. Isusovci su kroz svoju slavnu, ali i tešku povijest, u gotovo 5 stoljeća postojanja, na mnogim područjima zadužili ne samo hrvatsku, nego i europsku i svjetsku znanost i duhovnost. Mnogi su od njih bili izumitelji i znanstvenici, propovjednici i odgojitelji, sveci i mučenici, misionari i istražitelji drugih kultura. Jednostavno, nema područja, pogotovo znanosti, umjetnosti i kulture, na kojemu se nisu oprobali pa i zbiljski dokazali. Takvoga je duha bio i naš Ruđe. Nije činio ništa drugo doli ono što su činili i drugi Isusovci. Živio je karizmu reda, kako to uči sveti Ignacije, utemeljitelj Isusovačkog reda, koja želi pomoći pojedincu da se osamostali, oslobodi, da bude sposoban zaroniti u dubinu, da zna povezati razum i vjeru, donositi dobre odluke i tako živjeti ad majorem Dei Gloria. Ruđe se rodio 18. svibnja 1711. godine kao 7. od 8. djece majke Paule i Nikole Boškovića. Bila je to uvažena dubrovačka obitelj koja je svu svoju djecu, šaljući ih na školovanje u slavni Isusovački kolegij u Dubrovniku, odgojila kao časne ljude i izuzetne intelektualce. 4 djece iz obitelji Bošković odlučili su se za duhovno, redovničko zvanje. Marija je stupila u red časnih sestara Dominikanki, Ignacije u red Dominikanaca, a Baro i Ruđe u Isusovački red. I druga su djeca imali važnu ulogu u hrvatskoj kulturnoj povijesti. Petar je primjerice bio hrvatski književnik i prevoditelj. Anica pak, s kojim je Ruđe bio posebno povezan, spada u prva velika ženska imena hrvatske književnosti. Ruđe je u Isusovački red stupio, možemo kazati, još kao dječak. Imao je tek 14,5 godina. U poznatome rimskome kolegiju prošao je redoviti tijek Isusovačke formacije. Uz filozofiju i teologiju studirao je matematiku. Susreo se s mislima Galileja, Descartesa, Leibnica i napose Newtona. Nadareni, a usto i neobično marljivi klerik, već se od 1736. godine u znanstvenim krugovima i u javnosti predstavljao solidnim znanstvenim raspravama u kojima je obrađivao astronomsko-matematičke ili prirodne probleme. U javni znanstveni život u Rimu je Bošković ušao onda kada mu je papa Benedikt XIV. Povjerio da s drugim matematičarima ispita i sanira pukotine na kupoli Svetoga Petra. Svoje pak znanje iz mehanike i hidromehanike pokazao onda kada je bio pozvan da riješi problem tiberskih močvara. Kao Isusovac i profesor u rimskome kolegiju, bio je ekspert u mehanici, optici, astronomiji i geodeziji. Konstruktor i graditelj, inovator i mistik, filozof, pjesnik i diplomat. Privlačilo ga je puno toga, no narav mu je uvijek bila zagledana u bitno. Nije se volio družiti sa sporednim, kratkotrajnim i prolaznim. Nije ga zanimala tek samo vanjska i prolazna površnost, nego unutarnja struja, sila i snaga.
Tako ga ništa od površnosti fenomena nije priječilo i zaustavljalo da uđe u dubinu naravi materije i svemira. Uvijek je nastojao promotriti onu tajnovitu strukturu, nutarnji sastav, ono nepoznato, zapravo sveto. Bio je i kao znanstvenik i inovator, svećenik i vjernik. Pokazao je da se razum i vjera, to jest znanost i vjera, nadopunjuju i prožimaju. U tome je aktualan i genijalan.